Rukometaši Požege svojom igrom protiv Broda i novom pobjedom opravdali su visoke ciljeve i ambicije u ovoj sezoni. Utakmicu su otvorili sa 1-0 i 3-1, a u 6. minuti je bilo 9-3. Uspjeli su se domaći približiti na 12-10, ali se na odmor otišlo s vodstvom Požežana od 15-11. U nastavku gosti nisu dali domaćim igračima da ugroze njihovo sigurno vodstvo, koje je u 39. minuti iznosilo i velikih 9 golova razlike za 22-13. Do kraja su domaći samo ublažili poraz na konačnih 28-23. Požega je došla ovdje sa dobrom ekipom, uzela je bodove, ja im na tome čestitam, to su pokazali na terenu na kraju krajeva. Nažalost, nas su ponovno pogodile i ozljede Filipa Šutala, koji je maltene u prvim minutama i ozlijedio koljeno, nije mogao nastaviti utakmicu. Emil Okružnik na putu do dvorane se ozlijedi, nije mogao odigrati utakmicu, ali evo, šta je tu je. Kod Požege je cijela momčad djelovala vrlo uigrano i sigurno, kako u obrani, a tako i u napadu, u kojem su se izdvojila tri igrača. Tako je Marko Nekić zabio 8, a Brođanin Marko Didić i Luka Jurković po 6 golova. Pa je lagana pobjeda, ali je bila napeta utakmica. Ne znam, dali smo sve od sebe i mi i domaćini. Dobro sve prošlo na kraju za nas, u našu korist. Sad smo na vrhu tablice, trenutno smo drugi, ganjamo Ivanec. Ne znam kako će biti, dobra smo ekipa, trudimo se, sve to dobro. Sad ne znam kako će kasnije. Prerano je za unaprijed, ne zaključivati. Pa dosta nam je igrača otišlo, ali smo ove godine, ne znam, više utrenirani nekako. I igramo, više s mozgom. I kompletni smo i na gostovanjima i na domaćim utakmicama. Mislim da je to ključno. Jedna vrlo značajna pobjeda nama, jer ta pobjeda nas ostavlja u borbi za sam vrh tablice. Htjeli smo izgleda više ovu pobjedu i mislim ekipa Broda je, ne mogu reći, dali su sve od sebe, ali mislim da smo mi puno kvalitetnija ekipa trenutno. Pa naše ambicije su biti što bolje plasirane, znači sad smo drugi, zaostajemo 3 boda za vodećim Ivancem koji nam na proljeće dolazi u Požegu. Ja mislim da ćemo se mi uključiti ako to sve ostane ovako, ako ne bude nekakvih ozljeda igrača, da bi mi mogli u borbu za vrh. Pokušavali su domaći na sve načine utakmicu učiniti neizvjesnom, ali u tome nisu uspjeli. Bio je to susret na malo golova u kojem su gosti bili bolji, te su zasluženo došli do bodova. U domaćem sastavu je Mario Dragičević postigao 8, Ivan Rašić 5, a Karlo Olić 4 gola. Uz navedene probleme s ozljedama Filipa Šutala i Emila Okružnika, rukometaši Broda su i dalje bez trenera. Naime, utakmicu je kao i onu prije tjedan dana u Garešnici vodio tajnik Stjepan Tolić, kome je pomagao iskusni Rudolf Abramović. Trener, nažalost, Senad Baranja je bolestan, odustao je. Trenutno imamo Rudolfa Abramovića, tu smo, radimo, pa bože moj, vidjet ćemo u budućnosti šta će biti. Rukometaše Broda u sljedećem kolu očekuje gostovanje kod treće plasirane Ivanske, dok se Požega u svom grobniku sastaje s Novskom.